Gospođi Giuliani Buttini u Rimu je Bogorodica diktirala od 1973. do 2003. Moj život u Nazaretu, knjiga tiskana na hrvatskom, Zagreb 2017. U ovom prikazu prenosimo Gospino svjedočanstvo o Isusovom liku. Kada je Isus došao na svijet u štali u Betlehemu, mnogi ljudi su došli da ga vide. Među njima je bila i jedna žena koja nam je dala kuću na raspolaganje da bismo imali krov nad glavom. U štali je bilo hladno, ali u kući je Abigaila upalila vatru za nas. Sve je bilo uredno i ugodno. Isus se hranio mojim mlijekom i svaki puta kada je htio mlijeko, počeo bi plakati kao i sva djeca na svijetu. Kada je gledao neodređeno ispred sebe, tada je to bila njegova božanska narav koja je gledala u budućnost. Isusova prva igračka. Prva igračka Isusova bila je jedna lutkica sa krilima, jedan anđeo koju smo učvrstili iznad kolijevke. Ona se ljuljala tamo, amo, i izgledalo je kao da leti. Ja sam ga sačuvala i kada je Isus bio veći, reče on meni jednog dana: Imi, mamice, ovaj anđeo ima prevelik nos. I bilo je tako. Josip je bio dobar stolar, ali ne kipar. Imi, kaži ti tati Josipu da on skrati malo nos anđelu. Josip je popravio nos i taj anđeo je lebdio još nad kolijevkom druge djece, jer Isus ga je kasnije poklonio jednoj velikoj i siromašnoj obitelji, obitelji Šimuna. Isus je bio u nježnoj dobi, od 2 godine igrao se u vrtu. Ja sam ga promatrala sa malog kuhinskog prozorčića. Takini, sinak moj, nemoj otići nikuda, igraj se tu da te mogu vidjeti. Imi, ja ću uvijek stajati pred svakim da bi me svi mogli vidjeti. Zato je on došao. Tko njega vidi, taj ga ljubi i tako se spašava. Kada je Isus imao 6 godina i ja ga učila pisati, učio je veoma lako, jer kao čovjek bio je tjelesno i duhovno savršen. Ipak je izabrao siromaštvo, jer kao čovjek nije htio da se ističe inteligencijom. Isus je stvarno bio ponizan. On je imao 6 godina sa okruglim licem i zlatnim kovrčicama koje su mu prilično dugačke padale na nježna ramena i slušao me je pažljivo. Imi, ti si moja Imi i ti ćeš biti Imi cijelog svijeta. Naša hrana bila je jednostavna, kuhinja onog područja, onoga vremena, riba, ako ju je bilo, janjetina na svetkovine, med, luk koji sam stavljala u slanu vodu i koji smo tada sa kruhom jeli, i povrće, dragocjenosti koje dolaze od zemlje, povrće, masline, voće. Isus je volio male kruščiće umiješane sa medom. On je bio sretan kada sam ih vadila iz peći, sjedio ispred peći i čekao jesu li mali kruščići gotovi.